Evo, zašto ste večeras ovdje i što očekujete? Dobro večer. Mi bi se predstavili kao obična skupina građana i mi bi volili da nas ne nazivate antivaksirima. Dakle, mi smo samo zabrinuta skupina građana koji smo došli potražiti neke odgovore koje vi novinari sami ne postavljate gospodinu ministru Berošu, pa bi mi njemu na ovaj način evo postavili par pitanja. Ako gospodin Beroš voljan sa nama razgovarati. Hvala lijepo. Ali ministar je ipak ministar, ja mislim da ministar radi 24 sata dnevno, taj nije bio doma, jel da? Minuta ako su cijepljeni, ako nisu cijepljeni onda ne mogu uopće. To je navodno bilo prvo u bolnici u Koprivnici, ali koliko čujem to je i sad po cijeloj Hrvatskoj tako. To je bila jedna odluka za koju se moramo osobno zahvaliti. A isto tako i cijela ova priča, znači kod nas se stvara jedna potpuno nova skupina ljudi koji ne mogu doći do zdravstvenih usluga koje plaćaju, što je zapravo strašno. Mi bi zapravo voljeli da vi novinari više postavljate umjesto nas takva pitanja, da ste više objektivni. Mi bismo voljeli da vi govorite, da počnete govoriti, da nam dostavite te informacije pravovremene, točne. Da se ne pravite da postoji nekakav znanstveni konsenzus u ovoj priči, jer on ne postoji. Ne postoji medicinski konsenzus, postoji više mišljenja utemeljenih u znanstvenim radovima. U kojem je u cijeloj Hrvatskoj dozvoljeno samo 15 minuta biti sa svojim djetetom u bolnici. Da li je to normalno i zbog čega? Kada prenositelji mogu biti i jedni i drugi, znači i cijepljeni i necijepljeni? Da. Pježmo, ide policija. Dobro ste vidjeli. Vi jeste iz policije.